Danas, kada se javnosti uporno svakodnevno nameće tema o lustraciji komunističkih kadrova, dozvolite da ja u ovom svom obraćanju upotrebim tu tezu, ali u nešto obrnuto u uobičajenom kontekstu. Ja sam žrtva obrnute lustracije. Lustracija branitelja i svih onih na čelu sa doktorom Franjom Tuđmanom, a koji su simbol stvaranja Hrvatske države. Branitelji su lustrirani, pod navodnicima, tako da su potjerani u mirovine i društveno marginalizirani, sotonizirani i kriminalizirani. Prvi hrvatski predsjednik, generali Markač Gotovina, Đuro Brodarac i ostali generali i visoki časnici u Hagu, a ono što je učinjeno meni nije pravosudni proces, nego proces lustracije politički nepodobnog kadra. Za razliku od brojnih građana Hrvatske, imam sreću što se javnosti mogu obratiti sa saborske govornice i ukazati na nakaradne anomalije kojima svjedočimo u Hrvatskoj državi. Kažem, imam sreću govoriti s mjesta s kog će me bolje čuti, s mjesta na kog sam došao glasovima građana Istočne Hrvatske. No nakon 10 godina sudskih procesa i više od 5 godina po zatvorima Hrvatske i Bosne i Hercegovine, sreća je za mene prilično relativan pojam. No preživio sam. Preživio sam i zahvaljujem onima koji su mi bili podrška i poručujem svima da neću odustati u dokazivanju svoje nevinosti. Neću odustati zbog svoje sudbine, zbog svoje uloge u Domovinskom ratu, zbog svih onih s kojima sam dijelio dane velikosrpske agresije na Hrvatsku. Neću odustati niti zbog žrtava koje su u ta nemila vremena bezumlja rata ubijene, jer je to netko poželio. Rekao sam prije 10 godina, pa i ponavljam i danas, nikoga nisam ubio, niti zapovjedio ubojstva, a niti prikrivao učinjena ubojstva. A žrtve pravdu nisu dobile. Nisu, jer se imena njihovih krvnika nalaze u 13.000 stranica moga sudskog spisa, samo ih nitko nije želio pročitati, istražiti i procesuirati, jer je cilj bio ne rasvjetljavanje zločina koji su se neupitno dogodili, nego eliminacija upravo mene kao osobe i kao političara koji djeluje već javno više od 25 godina. O zločinima u pojedinim dijelovima Hrvatske, pa tako i u Osijeku, godinama se moglo pročitati u tekstovima različitih medija. No tek nakon mog razlaza sa tadašnjim HDZ-om, vrhuška tada vladajuće stranke, uz poslušnike iz policije, tajnih službi i DORH-a, odlučuje neke od tih zločina pripisati upravo meni. Preko noći sam od vizionara, kako mi je tepao Ivo Sanader, postao ratni zločinac. Te, danas davne, 2005. godine, okupio je gospodin Sanader, tadašnji hrvatski premijer, u svom kabinetu najbliže suradnike i rekao im: Glavaša treba eliminirati, tu nema dileme i dvojbe, samo je pitanje koje ćemo mu zločine pripisati. Većina je bila sklonija vezati uz moje ime gospodarski kriminal, jer su smatrali da optužba za ratne zločine kod dijela ljudi, napose branitelja i stanovništva koje je zajedno sa mnom preživjelo srpsku agresiju na Osijek i Istočnu Hrvatsku, može izazvati kontraefekat. Ipak, ti isti odlučuju se pripisati meni stravične zločine s kojima nisam imao ništa. Bio sam i tada naivan. Danas, nakon 10 godina, i sam se pitam koliko sam s toliko uvjerenja mislio da je nemoguće nekome pripisati zločine s kojima nema nikakve veze. To je još jedna potvrda da na knjigama i iz povijesti ipak ne možemo naučiti život. Vlastito nas iskustvo natjera osvijestiti da se takvi brutalni obračuni s političkim neprijateljima događaju i u 21. stoljeću pod jednakim obrascem kao i 1948. godine ili u još daljoj prošlosti. Ivo Sanader je javno rekao 20. travnja 2005. godine kod mog raskola i razlaza sa HDZ-om, toga dana u 16 sati, citiram: Branimir Glavaš od danas više ne postoji. Završen citat.
No postojim i ja, a postoji i on. A ima i danas nemali broj i onih koji sjede na meni lijevoj strani ove sabornice, koji su živi svjedoci toga vremena i koji su šutke gledali što mi se događa. Oni koji su trebali biti ilustrirani, ilustrirali su mene, pod navodnicima. Nepravomoćno sam presuđen u dva procesa, kolokvijalno i rekao bi posprdno nazivana garaža i selotejp. U slučaju garaža, ili kako ga Ustavni sud naziva ljeto 91. presuđen sam na temelju lažnog iskaza Krunoslava Fehira, zapravo na temelju šest različitih njegovih iskaza, a koje je prilagođavao potrebama tužiteljstva, odnosno državnog odvjetništva. Već iz samih proceduralnih razloga, Fehir, koji je priznao sudjelovanje u ubojstvima, čak i na javnoj televiziji u emisiji Aleksandra Stankovića Nedjeljom u 2, nije mogao dobiti status krunskog svjedoka. No u Hrvatskoj se očigledno pravosuđe povodi za onom tezom Josipa Broza: ne treba se držati zakona kao pijan plota. Pa za potrebe montiranja procesa protiv mene, ubojici više nevinih osoba po vlastitom priznanju daju oprosnicu i status takozvanog krunskog svjedoka. Kasnijih će godina ubojica uz potpis Tomislava Karamarka, tadašnjeg ministra unutarnjih poslova, današnjeg zamjenika premijera, za nagradu još dobiti i stan na prijedlog bivše premijerke gospođe Jadranke Kosor, a ja besplatni smještaj o državnom trošku u ćeliji u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. U slučaju selotejp, ili kako to imenuje Ustavni sud, zima 1991. godine, presuđen sam na temelju iskaza nekakve navodne moje tajnice koja to nikada nije bila. Proglasili su tu nesretnu ženu mojom tajnicom koju sam navodno ostavljao papiriće s imenima osoba koje je treba likvidirati. Tehnički dio posla u montiranju procesa protiv mene odradile su združene snage profesionalaca Bajić i Faber uz obilatu potporu Sigurnosno-obavještajne agencije i politike. Profesionalac Faber se toliko angažirao da je i osobno, obilazeći po hrvatskim zatvorima, nudio zatvorenicima, inače najtežim kriminalcima, primjerice u Gospićkom zatvoru, pogodnosti, ali me je morao za protuuslugu lažno teretiti. I takvi svjedoci su sudjelovali u predistražnoj fazi postupka, istražnoj fazi postupka i na fazi glavne rasprave. Profesionalca Fabera sestra Gordane Getoš Magdić tajno je i tonski snimila u zagrebačkom trgovačkom centru Branimir. Kada je priznao kako je Magdićki nudio pogodnosti, samo da upre prstom u mene kao nalogodavca zločina. No iako je to bila kruna svih afera vezanih uz Fabera, o tome su koncem prosinca 2007. godine i početkom siječnja 2008. godine danima pisali svi hrvatski mediji, međutim ne događa se nikome ništa. Faber zato nije sankcioniran, nego ga je 2009. godine tadašnji hrvatski premijer Ivo Sanader nagradio i postavio ni manje ni više nego za ravnatelja hrvatske policije. Ni tadašnja HDZ-ova vrhuška nije žalila novca poreznih obveznika da bi došla do cilja moje političke eliminacije. Plaćeni su mjeseci i godine prisluškivanja, tajne pratnje, kupovine potencijalnih svjedoka vremena, jer ti svjedoci vremena o samim događajima nisu imali pojma, i to novcima i pogodnostima i različitim radnim mjestima. Primjerice, takozvani zaštićeni svjedok 06, inače Ivica Zbožil, kažem takozvani svjedok, jer je utvrđeno da nije niti bio nazočan u vrijeme događaja koje mi se stavljalo na teret, a on o njima svjedočio, zaposlen je osobnom intervencijom premijera Sanadera i tadašnjeg ministra policije Kirina, prvo u Ministarstvu obrane, pa onda u zagrebačkoj tvrtki Dalekovod. Radi se o datumima, o vremenu, početak ljeta 2005. godine. Dakle, u trenutku pokretanja predistražne faze i realizacije montiranog političkog procesa još u 2005. godini nakon razlaza, mog razlaza sa HDZ-om.
Možda će netko reći kako sam otkrivanjem identiteta zaštićenog svjedoka učinio kazneno djelo, pa ga ovom prilikom podsjećam da u skladu sa člankom 76 Ustava zastupnik ne može biti pozvan na kaznenu odgovornost, pritvoren ili kažnjen za izraženo mišljenje u Hrvatskom saboru, jer to je moje mišljenje formirano na osnovu činjenica kojima nedvojbeno i nepobitno raspolažem. Nevladine udruge koje su također obilato financirane iz državnog proračuna zdušno su se stavile u funkciju tadašnjeg HDZ-a. Bila su im puna usta priča o zaštiti žrtava, a nitko se od njih nije potrudio pratiti suđenje, izvedene dokaze ili pročitati spis. I osobno sam razgovarao sa primjerice gospodinom Zoranom Pusićem. On koji je koristio svaku priliku javno progovoriti o zločincu Branimiru Glavašu, uopće nije znao niti tko su žrtve, niti temeljem čega sam presuđen. Pa sam mu i dostavio taj predmet kompletan da ga prouči, međutim nikada si nije dao vremena da ga prouči, iako je obećao čvrsto da će se potruditi i proučiti taj predmet. Ali zato znao dovoljno glasno vikati ono što tadašnja vladajuća stranka želi čuti, a to je da je Glavaš kriv, da tu nema dileme. Radili su to i drugi takozvani istinoljupci, različite sarnavke i teršaličke i drugi, a zauzvrat im je Sanader kapom i šakom davao državni novac za djelovanje njihovih takozvanih nevladinih udruga. No 10 godina života i sve prljavštine koje su mi rađene nemoguće je navesti u ovih 10 ili 15 minuta ovog mog obraćanja vama i hrvatskoj javnosti. Želim da mi se skine zastupnički imunitet, želim da Vrhovni sud Republike Hrvatske donese odluku u mom predmetu, jer pravdu čekam predugo. I kakva god presuda bude, neću odustati od pravne bitke i moje borbe za dokazivanje istine. Ako pravdu ne dočekam u Hrvatskoj i pred hrvatskim pravosuđem, obratit ću se međunarodnim pravosudnim institucijama. Ipak, nadam se da će hrvatsko pravosuđe evoluirati, jer nenormalno je da bilo tko u uređenoj demokratskoj državi, kakvom se želimo prikazivati, doživi ono što ja doživljavam. Podsjećam, čekajući odluku Ustavnog suda, a koja se prema zakonu mora donijeti u roku od godine dana, ja sam odslužio gotovo 2/3 svoje zatvorske kazne, odnosno moja je ustavna tužba postala presedan. Riješena je tek nakon 4 godine i 4 mjeseca mog boravka u zatvoru. I završit ću kako sam i počeo s temom lustracije. Kada sam jednom od djelatnika službe državne sigurnosti bivše Jugoslavije, dakle jednom od onih koje je trebalo najvjerojatnije lustrirati, pokazao kako me terete, on mi je odgovorio, citat: "Branimire, ovu optužnicu kao da ti je UDBA sastavljala, protiv takvih se konstrukcija ne možeš braniti i tvoja će te država presuditi i bez ikakvog procesa jer politički smetaš." Oni koje zanima tko mi je to rekao, a danas ste nekoliko puta spominjali toga čovjeka, udovoljit ću njihovoj znatiželji. Bio je to osobno Josip Perković. I završavam zaključkom. Kada mi nismo lustrirali njih, kako se to radilo u drugim europskim demokratskim državama nakon pada komunizma, početkom 90. godina, lustrirali su oni nas. Hvala vam lijepa gospodine predsjedniče, hvala vam lijepa kolege. Odradite svoj posao koji vam Poslovnik i zakon nalaže, pomoći ćete i meni. Hvala vam lijepa.